Ono što je sukus našeg izbornog programa može se svesti u četiri stvari. Prvo i osnovno, borba protiv korupcije. Jer je korupcija u Hrvatskoj uzela toliko maha da ova naša država ne može disati. Drugo, borba za standard hrvatskih građana. Prije svega borba za veće plaće i veće mirovine. Tu smo naše konkretne programe već više puta predstavili hrvatskoj javnosti, ali ono što je bitno. Plaće ne mogu rasti samo u javnom sektoru, one moraju rasti svima. Treće, stanovanje. Hrvatska se danas doslovno suočava sa jednom stambenom krizom. Kad ti imaš prosječnu cijenu kvadratnog metra stana na razini Republike Hrvatske od 3000 eura i kada je našim ljudima potrebno gotovo 3 mjeseca od prosječne plaće da bi platili jedan kvadratni metar stana, jasno je koliko je važno sa time se suočiti. I zadnje, borba za kvalitetnije javne usluge. A to je i onaj naš program Besplatni vrtići za sve, ali isto tako naši programi za zdravstvo, obrazovanje i tako dalje. Dakle, to su temelji našeg programa kojeg ćemo detaljno i konkretno predstaviti javnosti, jer i da se ne zavaravamo. Danas da smo to predstavili ne bi baš previše bilo interesa, jer je interes negdje drugdje, pa onda da ja ne duljim sa ovim svojim uvodnim dijelom, nego vi krenite sa pitanjima koja vjerujem da će biti koncentrirana ipak puno više što na ovaj drugi dio. Što Ustavni sud odluči da ipak ne može biti i predsjednik i kandidat na izbornoj listi? Ako Ustavni sud tako odluči, onda ćemo sazvati naša tijela i donijeti sljedeću odluku. Međutim, dok Ustavni sud ne odluči, ja njihov stav prejudicirati neću. Ono što sam jutros najavio, mi smo upravo sada i učinili. Uputili smo dopis Ustavnom sudu gdje želimo da se jasno očituju o tome može li predsjednik Republike istovremeno biti i kandidat na izborima za Hrvatski sabor, bez obzira što je primjerice Franjo Tuđman to nekad bio ili Vlatko Pavletić kao vršitelj dužnosti predsjednika Republike i bez obzira na činjenicu da niti u jednom propisu takve formalne zabrane nema. Ali kao što smo rekli, mi ćemo čekati tu odluku Ustavnog suda i mi ćemo, jer želimo jačati institucije Hrvatske, tu odluku u dijelu koja se odnosi na kandidaturu za Hrvatski sabor i poštovati. Na koji način? Kada dobijemo odluku Ustavnog suda, a koristim i ovu priliku, da pozovem Ustavni sud da, imajući u vidu važnost ove situacije, imajući u vidu da je izborni postupak od trenutka stupanja na snage odluke o raspisivanju izbora u tijeku, nema vremena za odgađanje. Oni su znali kada su htjeli postupiti brzo, e pa ovo je jedna od takvih situacija. Čekamo njihov odgovor.